Ja sam Sara Sigur, apsolventica sam psihologije te članica udruge Kako si. Na društvenim mrežama često vidimo slike koje nam djeluju savršeno i kako se zapravo teško dopiremo tome da se uspoređujemo s drugima, nekako i mi imamo potrebu približiti se tome te počinjemo upotrebljavati filtere. Međutim, oni iskrivljuju našu sliku o sebi budući da nas često usmjeravaju na neke nesavršenosti kojih do tada možda nismo niti bili svjesni. Zapravo, osim samih sadržaja, putem broja interakcija, dakle lajkova, također možemo na neki način dobiti sliku o tome kako nas drugi ljudi vide i doživljavaju, što također u jednoj mjeri utječe na sliku o sebi. Kako bismo doskočili pretjeranoj upotrebi uljepšanih fotografija, važno je zapravo biti svjestan nekih svojih pozitivnih osobina i shvatiti da je to što gledamo na društvenim mrežama zapravo nerealno i često proizvod filtera, digitalnog uređivanja ili toga da zapravo osoba ulaže puno truda da bi se predstavila na taj način. A osim toga također možemo pratiti neke body positive sadržaje koji zapravo pokazuju kako realno tijelo i lice izgledaju, te zapravo shvatiti da je najvažnije da se osjećamo ugodni sami sa sobom i da je zapravo najvažnije da se osjećamo prekrasnima iznutra. Snimanju selfija često se zapravo krenemo u nekako analiziranje sitnih detalja i pri tome vrlo često volimo vidjeti nešto što nam se zapravo ne sviđa na nama samima i to naravno onda dovodi do toga da se generalno osjećamo lošije u vezi sebe i utječe na naše samopoštovanje.